Priča stara 30 godina uskoro bi mogla dobiti sretan završetak. Budući da ne postoji gradsko vijeće, izgradnja sportske dvorane u Mostaru trebala bi biti završena preko županije. Gradonačelnik Bešlić potvrdio je kako je pokrenuo inicijativu da županija podnese zahtjev za kredit u iznosu od 25 milijuna konvertibilnih maraka. Mislim da do skupštine mi smo u stvari putili inicijativu i nadam se pozitivnom stavu iz skupštine županije. Želimo vjerovati kako će potrebe grada Mostara za ovom sportskom infrastrukturom, za ovakvim jednim objektom, prepoznati svi relevantni čimbenici i kako će u trenutku kada nemamo, a znamo iz kojih razloga, gradskog vijeća, vlada naše županije i skupština naše županije preuzeti na sebe tu odgovornost. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije mogla bi preuzeti izgradnju dvorane na sebe tako što će gradu Mostaru biti jamac za dizanje kredita od Razvojne banke Vijeća Europe. Razvojna banka Vijeća Europe nudi sredstva koja su po mnogima, pa osobito prema mišljenju stručnjaka iz financijske oblasti, vrlo, vrlo povoljna i prihvatljiva u ovom trenutku i vjerujemo da će se naći suglasje i da će svi relevantni politički čimbenici u našoj županiji prepoznati potrebu i da će konačno se krenuti realizirati, dakle, ovaj projekat. Mostar je iznjedrio brojna velika sportska imena. Ima više od 100 sportskih klubova i oko 15.000 mladih sportaša, ali još uvijek nema sportsku dvoranu. Pored sportskih od iznimnog značaja bila bi i za kulturne događaje. Ja se nadam da ovo više neće biti šarena laža koju se može dati, međutim, ja mislim da će napokon i ovaj grad dobiti sportsku dvoranu, što je od velikog značaja. Naglašavam to da je ovo jedini grad u ovoj zemlji koji nema sportske dvorane, a hvala ti Boge, da će doći i u nas. Ironično prozvana jednim od gradskih fenomena, sportska dvorana od koje još uvijek postoje samo temelji, uskoro bi mogla postati sportskim temeljem za neke nove mlade sportaše.